Ideje o stvarima koje mijenjaju svijet nastaju svugdje, u velegradu i u malom selu. Mašta i inventivnost neovisne su od okoline u kojoj živimo. Možda je baš Bregana Pisarovinska, naselje pokraj Zagreba, mjesto odakle u svijetu skoro kreću zanimljivi novi projekti. Iz glave 21-godišnjeg inovatora Ivana Golubića tu nastaje električno vozilo bez vozača koje će promet činiti sigurnijim za sve. Ili električni bicikl koji će omogućiti da iskustvo vožnje podijelite s drugima, baš kako ste ga vi osjetili. Nismo htjeli samo električni bicikl i tako dalje. Najveća inovacija je zapravo Graner Sensis gdje mi možemo slati emocije na drugi kraj svijeta zapravo. Djevojka može odvesti nekakvu rutu u Americi, poslati dečku koji recimo živi u Hrvatskoj, on može na tom biciklu zapravo osjetiti kompletnu rutu, teren i sve ostalo i pomoću VR naočala to može vidjeti. I taj sustav zapravo planiramo i patentirati sad. Napravili smo nekako istraživanje na tržištu, sad ništa tako još ne postoji, a kompletno rješenje je praktički već napravljeno tu. Možda nije lako shvatiti kako će bicikl preko interneta poslati dojam uzbuđenja vožnje, ali lako je shvatiti što znači patent. To je isključivo pravo koje štiti novo rješenje nekog tehničkog problema. Ključna riječ – novo. Zato je Ivan izumitelj, jer od malih nogu smišlja i sastavlja nove predmete i proizvode. Velika većina tog počela sa nekakvim prvo kupljenim stvarima, ali onda sam išao napraviti svog robota negdje u 6. razredu osnovne škole i tad je to bila super povratna informacija od profesora kao daj nastavi to, tad je bila i prva izložba nekako u životu tih inovacija i vjerujem da takve stvari zapravo jako potiču mlade da nastave dalje se baviti sa tim. Poticaj svim mladim inovatorima u zemlji je uspjeh poput onog kojeg je posljednjeg desetljeća ostvario Mate Rimac. Najmoćniji i najbrži električni automobil svijeta dolazi iz tvrtke Rimac automobili i hrabro nam predstavlja budućnost. It shows that the future of electric cars is not boring or slow, but is actually fun and better. I think it takes the fear of future away. Ovi moćni automobili nastaju u tvornici u Hrvatskoj, zahvaljujući viziji mladog čovjeka koji je spojio dvije strasti, tehnologiju i automobile. Ali da biste bili uspješni, ne morate stvarati super brze stvari i nepomična klupa, ako je posebna i pametna, može biti recept za uspjeh. Klupa koja koristi solarnu energiju nudi mogućnost USB punjenja, mobilnog interneta, prikupljanja informacija i zarade putem oglašavanja, sve je popularnija. Stvarno se vidi da je korisno, u zadnjih godinu i pol dana smo imali otprilike 47.000 punjenja uređaja na 160 klupa, što u Hrvatskoj, što van Hrvatske zapravo. Uspješni mladi startup poduzetnik na konferencijama dijeli znanje s drugim tvorcima novih proizvoda ili aplikacija. Zbog uspjeha koji mu se dogodio već je preselio svoju malu tvrtku iz Solina u Zagreb. Njegova višenamjenska klupa pokazala se jako uspješnom. Crowdfunding kampanja za razvoj projekta je od 160 investitora iz cijelog svijeta prikupila gotovo 4 milijuna kuna. Posao raste. Svaki dan je nekakav novi izazov, trenutno vodim tvrtku sa 20 zaposlenih. Nije iskreno ono čime se primarno želim baviti, ja se stvarno želim baviti nekakvim razvojem nekih novih stvari, ali kao otvoriti svoju tvrtku onda morate raditi neke stvari koje malo manje volite. Međutim, da bi tvrtka napredovala i da bi djelatnici u njoj bili zadovoljni, onda se morate vi kao nekakav lider malo žrtvovati i raditi neke stvari koje vam nisu baš najdraže. Među stvarima koje treba obaviti kad imate novi proizvod jest i to da ga zaštitite. A mjesto gdje se to radi je Državni zavod za intelektualno vlasništvo. Tu se prijavljuju patenti, ali i žigovi kojima štitite ime, logotip, amblem, etiketu ili druga razlikovna obilježja vašeg proizvoda ili usluge. Ivanova pametna klupa zove se Steora. Kako druge tvrtke ne bi koristile to ime za svoje klupe, zaštitio ga je. Na iskustvu se uči. Prvi put sam se susreo sa intelektualnim vlasništvom kad sam već zakasnio na neki način. Već sam napravio klupu, iako ranije sam možda i mogao pokušati na neki način patent ili nešto slično. Onda sam drugi put također zakasnio kad sam možda mogao zaštititi ime pametna klupa, ali već smo bili previše komercijalni jer smo prodali dosta klupa. A evo, sada se zaredalo nekoliko uspješnih projekata, ime klupe je zapravo Steora, imamo zaštitu žiga na razini cijele Europske unije, idemo na zaštitu industrijskog dizajna i imena tvrtke zapravo. Industrijskim dizajnom kao jednim od oblika intelektualnog vlasništva štite se obilježja proizvoda vidljiva pri njegovoj normalnoj uporabi.
Oblik i obris proizvoda, ali i šare, crte, boje, tekstura te kombinacije navedenih obilježja. Sve to zajedno čini ovu klupu jedinstvenom. Više ne možete proizvoditi baš ovakvu klupu, čak niti pod nekim drugim imenom, jer je to Ivan već zaštitio. Ako ste tvrtka koja ima nekakav rapidni rast, širite se na svjetsko tržište, naravno da vam je jedan od preduvjeta da što prije napravite zaštitu onoga na čemu radite. Evo kažem, mi smo sad već malo porasli, imamo više zaposlenih, ozbiljnije se bavimo tim poslom, imamo sve više klupa, tako da je zapravo sad bio idealan trenutak da napravimo zaštitu tih žigova kako nas neko drugi ne bi preduhitrio i zapravo nam onemogućio daljnji rad na tržište koje smo otvorili. Ući na svjetsko tržište i to u svojim jedinstvenim cipelama želi mlada dizajnerica iz Zagreba. Dok su neki dečki rastavljali igračke i aparate, Mija je hodala od kuće do škole i gledajući u cipele razmišljala kako što bolje iskoristiti vrijeme koje joj prolazi. Tako je osmislila svoju liniju modnih dodataka inspiriranih vremenom, ukrašenih satom koji stvarno radi. Kloksice su u stvari najzanimljivije baš po svojoj priči o vremenu, što do sad nisam vidjela da ni jedan drugi modni brend tako striktno proispituje kao što je jedna tematika. I za kraj uvijek volim reći da je Kloks pomalo nadrealističan brend i sve je nekako neuobičajeno, tako su i Kloks kutije koje su u stvari okrugle kutije koje svako voli za kraj zadržati, a ne baciti i unutra držati neke stvari kasnije ili ih jednostavno staviti za uspomenu. Od prve ideje do cipela na nogama sretnih kupaca prošla je dug put. Važno je da je od početka znala što želi, a onda je naučila i kako to napraviti. Znanje koje nije imala stekla je dodatnim učenjem od ljudi koji su slične stvari već radili, a ona se cijelo vrijeme samo držala svoje ideje vodilje. Potrebno je za početak odlučiti koju ideju ćemo staviti na papir i koju ideju ćemo razraditi. Tako je recimo nastao i ovaj model cipela sa satom koji je u stvari balerinka. Nakon skice prve sa nacrtima se išlo u tvornicu gdje se nacrt razvijao, tražio se pripadajući kalup se razvijao i u stvari smo odlučili da će to biti jedan elegantni model za ovako dnevno, ali i večernje korištenje i da će to biti uža, a ne sportska balerinka. Zatim se naručila koža. Naručili su se satovi. Satovi su rađeni u stvari kao Kloks logotip sa malim nožicama i satovi su funkcionalni, oni rade, znači kad se makne ovaj mali blokator, spusti se i sad sat pokazuje pravo vrijeme. Radeći na cipelama i drugim modnim dodacima s istom temom, Mija je na vrijeme obavila i sve potrebno da njezin brend bude priznat i prepoznat i da netko drugi ne počne iskorištavati njezinu priču, ulaganje i rad za svoju korist. Otišla sam u Zavod za intelektualno vlasništvo gdje sam se propitala i shvatila da ima više vrsta zaštite samog proizvoda. Kloksice kao ideja cipele sa satom zaštićene su u području žiga. Također i Kloks logo je zaštićen za Hrvatsku za 3 razreda, znači recimo za cipele, za nakit, za satove. Nitko drugi ne smije koristiti Kloks u tim segmentima. Misliš da to radi netko koga znam? Ja ne znam, ali taj netko zna sve nas. Nadam se da ti je jasno da si najveća kukavica na svijetu. Mama se stvarno boji lopova. Ideje mogu postati automobili, cipele, klupe ili knjige. Knjige mogu postati filmovi, a filmove stvaraju redatelji i redateljice, poput Osječanke Čen Černić. Njezin prvi dugometražni film Uzbuna na zelenom vrhu nastao je po poznatoj knjizi Ivana Kušana. Dok je studirala filmsku režiju i pomagala drugim redateljima na snimanjima, stekla je mnogo iskustva. Ipak, biti glavna i odgovorna na snimanju novih Kokovih avantura je bilo nešto novo. Zapravo je ta činjenica da radiš film koji je po tako važnom predlošku, koji ima prije sebe 3 filma koja su uspješno odradila u kinima, koji su odlični, je zastrašujući. Znači to je mene oprala takva panika od osjećaja odgovornosti i straha da sam htjela propast u zemlju, u više navrata, sakriću se u rupu, samo me nemojte ništa pitat, nemojte mi se obraćati. Ali onda nekako
kad je krenulo, sabereš se i sad već si tu, moraš sad ići do kraja. Sad samo moramo smisliti plan. Noćas nema spavanja. Snimanje filma dug je proces. Od prve ideje do početka snimanja često prođe i nekoliko godina. Zato kreativci koji stvaraju takva djela moraju imati strpljenja, volje i upornosti. Kad snimanje počne, redatelju stižu novi izazovi. Filmove vežemo u zvijezde, slavu i sjaj, ali stvarni rad na filmu je nešto sasvim drugo. Posao na filmu nije uopće glamorozan, znači to je šljakerski posao, bauštela, znači kozidari, ljudi koji nose, znači ti si fizički radnik. Imaš gojzerice, imaš stare hlače, često si u blatu, na kiši, po suncu, radi se 12 sati dnevno. Ako se snima u nekakvim eksterijerima, u nekim pustopoljinama, ideš piškit u grm, znači to su jedeš nasred ceste, jedeš nekad na parkingu kad je pauza, znači u tom poslu nema apsolutno ništa glamorozno. Redateljski posao u Hrvatskoj nije posebno dobro plaćen. Makar i postignete uspjeh, u Hrvatskoj ćete prilično dugo čekati do snimanja novog, ali Čejenin film dosad je u kinima vidjelo preko 62.000 gledatelja. Djeca kojoj je namijenjen zavoljela su njezinu priču i to joj je važno, jer redatelj je taj koji odgovara za film. Kad ti radiš kao redatelj i zaista si u poziciji da moraš donositi odluke, da svi čekaju da se ti izjasniš i da kažeš što će biti konačno, je stvarno stres. I sad ti možeš u montaži neke stvari popravljati, ali što si snimio si, nema povratka nazad. Jer to je moj zanat, to je moj zanat, to je moj zanat i ja sam za to rođen. Ni glazba nije brz put do velikog novca, ali Riječaninu Frani Živkoviću to nije ni važno. Ovaj 13-godišnji gitarist, violinist i pijanist već je izdao album s vlastitim skladbama i dijelio pozornice s velikim domaćim i stranim zvijezdama. Uzor mu je svjetski poznati Australac Tommy Emmanuel, s kojim je već svirao na turnejama. Od prvih koraka njemu stvaranje glazbe ide lako. Sa svojom glazbom bih volio postići da usrećuje ljude, da im dopire do srca. I volio bi ljudima pružiti nezaboravan doživljaj. Proizvodi ljudskog uma, poput glazbe ili filma, predstavljaju nematerijalna dobra, čija je vrijednost u umnožavanju, upotrebi i prikazivanju drugim ljudima. Kreativna ili umjetnička realizacija neke ideje koja je plod ljudskog intelekta pripada njezinom stvaratelju i predstavlja njegovo intelektualno vlasništvo. Iako neopipljivo u fizičkom smislu, intelektualno vlasništvo ima sve karakteristike imovine, pa se može kupiti, prodati, zamijeniti, pokloniti ili naslijediti. Tako i Frano, kao autor svoje glazbe, sam odlučuje hoće li je nekome svirati besplatno ili možda prodati za reklamu. Ali za sad o novcu ne razmišlja previše. Glazbu ne treba svirati zbog novca, nego, kako je rekao moj uzor, ako se baviš glazbom zbog novca i slave, nemoj se baviti glazbom. Nego se bavi glazbom samo ako neizmjerno voliš glazbu. U poslovnom smislu intelektualno vlasništvo je nematerijalna imovina. Ako ga uspješno koristimo, od njega možemo zarađivati, a istovremeno olakšati ili uljepšati život svima drugima. Izume, dizajn i autorska djela poput filma, fotografije ili pjesme svi možemo koristiti, ali pripadaju onima koji su ih stvorili. Onima koji su učili, radili, borili se s promašajima i sumnjama i vjerovali u svoj cilj. Kako bi se potakla ljudska kreativnost koja doprinosi općem društvenom razvitku, nastao je sustav pravne zaštite intelektualnog vlasništva. Prava poput patenta, autorskog prava, žiga i industrijskog dizajna omogućuju kreativcima i inovatorima da zaštite rezultate svog rada, da od njega žive i spriječe njegovu krađu. Ali dosta isto bitno to pokazati, znači da ljude nije strah da pokažu da stvarno nešto mogu napraviti, makar svi drugi, igraju nogomet, igraju igrice i tako dalje, nije toliko uopće užasno ni katastrofa pokazati da ti doma recimo robote slaži ili tak nešto. Prisvajati tuđu ideju, proizvod ili djelo je nepošteno. Svatko od nas ima sposobnost stvaranja originalnih i inovativnih stvari. Nagrada za hrabrost, odricanje i uloženi trud je uspjeh. Ako si kreativna osoba, nema ništa ljepše nego raditi u kreativnoj industriji i prekrasno je kad ti je posao na neki način zadovoljstvo, a ne samo posao. Onda to ispadne u stvari
nekakvo ostvarenje snova da radiš ono što voliš. Ali isto bih rekla tako da nema ništa bez puno rada i odricanja. Znači ako imaš velika očekivanja i želiš postati veliki modni dizajner, znači da moraš raditi više nego ostali, odricati se više nego ostali, također i učiti više nego ostali. Tako da u stvari s očekivanjima treba biti i onaj odgovor na njih. Ako želim više nego ostali, moram i dati više nego ostali. Kad skladam, jako često i maštam. Tako da se zapitam kako bi ta maštarija zvučala. Kad vas mašta povede, slijedite. Sama mašta nije dovoljna. Uz znanje, upornost i rad, formula za uspjeh već je bliže. Jednom kad napravite nešto novo, bit će nevažno je li malo poput igle ili stiha, ili veliko poput aviona ili TV serije. Bit će vaše. I tad se samo trebate prisjetiti da to zaštitite kao intelektualno vlasništvo, da bi to mogao doznati i ostatak svijeta. A vi mogli koristiti za svoj poslovni uspjeh.